poštovani članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine, poštovani gospodine predsjedniče Vijeća ministara, poštovani predsjedniče Slovačke Republike, predsjedniče Crne Gore, predsjedniče Hrvatskog sabora, poštovani predstavnici političkog, kulturnog i vjerskog života, poštovani organizatori, drage moje Mostarke i Mostarci, drage građanke i građani Bosne i Hercegovine koji nas pratite iz svojih domova putem TV ekrana. Radosna sam što sam večeras među vama u prigodi obilježavanja ove obljetnice 15. Večernjakovog pečata u Mostaru. Drago mi je što vam se mogu obratiti kao supokroviteljica ove večeri koju ste nazvali Mostovi Europe. Mostovi su dio identiteta ovoga grada. U svojem imenu i u svojem značenju Mostar je to oduvijek bio. Grad vrckavog humora, grad behara i pjesnika, grad koji život voli strasno i duboko. Ovakav duh, neslomljiv u nevoljama i ponosan, nose i građani Mostara, cijeneći rad i kreativnost u novim izazovima kojih se ne boje. Takvi su i ljudi kojima se dodjeljuju ova priznanja, kao nagrada i znak da su prepoznati po dobrome što čine u životu. Čestitam im od srca na ovom priznanju, kao i organizatorima koji su potaknuli i organizirali dodjelu pečata. Kao uređene europske države i društva, moramo poticati prepoznavanje dobrote i promicati solidarnost među ljudima. Kroz povijest smo doživljavali mnoge traume, no one su vidljive na građevinama, a nevidljive u srcima. A srcem vidimo bolje. Zato potičimo svako dobro među nama da bi nam svima bilo bolje. Ističem svima, jer građani Bosne i Hercegovine znaju da u Hrvatskoj imaju pouzdanog partnera i pravog prijatelja. A što očekujemo od prijatelja? Da nas bodri kad se trudimo, da nam pomogne kad ga trebamo i da vjeruje u nas da možemo. Hrvatska vjeruje da će Bosna i Hercegovina napredovati još brže u svojem razvoju u svakom pogledu. I u tome će je bodriti i ohrabrivati na njezinom putu prema Europskoj uniji. Kao što često ističemo, Bosna i Hercegovina svojim kulturnim bogatstvom te nasljeđem suživota i prožimanja različitosti obogatit će Europsku uniju i potvrditi njenu misao vodilju jedinstvo u različitosti. Kao hrvatska predsjednica neću posustati ni u pomaganju hrvatskom narodu u Bosni i Hercegovini u poštivanju svih njegovih prava kao konstitutivnog naroda ove države. Znam da ćete mi u tome pomoći svojim iskrenim domoljubljem i odnosom poštovanja prema drugim narodima s kojima gradite budućnost ove divne zemlje. Uz čestitke i zahvalnost na svemu dobrome što činite, ovime proglašavam manifestaciju 15. Večernjakov pečat otvorenom. Hvala vam.